Anita trudna, Anđelu se omaklo. Zadrugarka saopštila srećne vesti, ukućani zanemeli od šoka. Anita Stanojlović se pohvalila ukućanima, oni ostali u šoku. Anita Stanojlović i Ivan Marinković su se nedavno našli u neobičnoj situaciji u redu za prodavnicu. Naime, Ivan je iznao svoje mišljenje da bi ljudi sa decom i trudnice trebalo da imaju prednost, ali je dodao da on smatra da i njegov pas Beka treba da ima isti tretman. Na to se Anita našalila da je ona trudnica, što je izazvalo smeh među njima. Po državnim institucijama imaju prednost trudnice i osobe sa malom decom. Ti nemaš dete ovdje, rekao je Ivan. Anita Stanojlović je postala poznata javnosti ne samo po svom ljubavnom životu, već i po brojnim skandalima iako je još u zvaničnom braku sa Matorom, nakon skandala da je prevarila Jovanu Tomić Matoru na dan svadbe, ušla je u emotivnu vezu sa Anđelom Rankovićem. Njena veza sa Anđelom je izazvala dosta pažnje javnosti, pogotovo nakon odluke Jovane Tomić Matore da se razvede od nje, te je njihov brak okončan nakon venčanja u Crnoj gori u Julu. Jedan od najvećih skandala u kojem je bila upletena Anita Stanojlović jeste prevara sa Mateom Carom, što je dovelo do odluke Jovane Tomić Matore da se razvede. Nakon toga, Anita se našla u emotivnoj vezi sa Anđelom Rankovićem, sa kojim je čak bila intimna, iako je zvanično još u braku sa Maturom. Ovaj ljubavni trougao izazvao je veliku pažnju javnosti, a Anitina emotivna situacija i dalje je predmet interesovanja medija.